Za Narod HR govori zastupnica Marijana Petir. Zastupnice, kako komentirate to što Hrvatska nije proglasila isključivi gospodarski pojas, a Italija to sada namjerava učiniti? Hoće li to utjecati na Hrvatsku i kako? Hrvatska je 2003. godine proglasila zaštićeni ekološko-ribolovni pojas, koji ima sve elemente isključivo gospodarskog pojasa, osim što se to ne odnosi na izgradnju umjetnih otoka i korištenje energije, vode, plime, oseke i vjetra. S tim da zbog toga što već imamo epikontinentalni pojas, mi možemo u stvari, ako želimo graditi umjetne otoke, i također koristiti energiju vjetra obzirom na konstrukcije kako se te vjetroelektrane grade. Studije koje su rađene na razini EU pokazale su da kad je riječ o korištenju energije, plime i oseke, to u našem slučaju ne bi bilo isplativo. Italija do sad nije imala nikakvu razinu zaštite, znači niti ribolovnu, niti ekološku, i u njihove vode su ulazile ribarice iz trećih zemalja, što primjerice u hrvatskim vodama nije moguće. Takav ulazak ribarice iz trećih zemalja, nakon što Italija donese određenu vrstu zaštite, mi sad još uvijek ne znamo da li će to biti isključivi gospodarski pojas ili će se zvati nekako drugačije, no u svakom slučaju čim donese zaštitu svog mora, ribarice iz trećih zemalja neće više moći ulaziti, što će u stvari biti pozitivno i za talijanske vode, ali i za hrvatske vode, jer je dosadašnja praksa pokazala da se stvara jako velik pritisak na okoliš, na riblji fond i na sigurnost, što onda ima utjecaj i na naše vode. Stoga mogu evo zaključno ocijeniti da u stvari ovaj potez Italije, koji se već čekao jako dugo, Hrvatskoj može biti, ako to na pametan način iskoristimo, i vjetar u leđa, kad je riječ o našim nastojanjima za snažnijom zaštitom Jadrana. Kako se još može pomoći našim ribarima? Pa svakako ribarima pomažemo kroz zajedničku ribarstvenu politiku EU, pa i u okviru ovog rebalansa osigurana su dodatna financijska sredstva upravo za ribare, a evo jučer smo imali i predstavljanje proračuna za sljedeću godinu na našem odboru, tako da se sa tim aktivnostima i dalje nastavlja. Ono za što se ja osobno zalažem jest uvođenje zelene javne nabave, prije svega u javne institucije, a to bi značilo da favoriziramo domaću hranu i da koristimo kratke lance opskrbe. Ne vidim nikakav razlog zašto primjerice u javne kuhinje naših državnih institucija, u vojska, policija, vrtići, škole, ne bi upravo koristili te kratke lance opskrbe, da se onda i domaća hrana sa naših poljoprivrednih gospodarstava nađe na jelovniku, ali isto tako i hrvatska riba. Zastupnice, danas ste u izlaganju istaknuli neke zamjerke na poreznu reformu ministru Mariću. Možete li pojasniti o čemu je riječ? U stvari referirala sam se na zakon koji je ministarstvo donijelo prije 2 godine. Riječ je o zakonu o fiskalizaciji. Ja tad nisam bila zastupnica u Hrvatskom saboru, a očigledno niko od tadašnjih zastupnika nije reagirao. Naime, tim zakonom koji je prije 2 godine donesen, a stupit će 1.1.2021. godine na snagu, u stvari se uvodi fiskalizacija i za samoposlužne aparate koji nude poljoprivredne proizvode, to su jajomati, uljomati, mljekomati, medomati i sl. Takvih aparata ima u Hrvatskoj 100-tinjak, dakle to nije veliki broj, ali naravno da ako uvodite fiskalizaciju, da stvarate dodatne troškove poljoprivrednicima koji će morati svoje softvere prilagoditi da se mogu povezati sa poreznom upravom i to će iziskivati određena financijska sredstva. Ja sam pokušala u komunikaciji sa Ministarstvom financija ukazati na taj element i nekako sam uspjela u komunikaciji povezati Ministarstvo poljoprivrede koje evo prihvatilo, a to je jučer i ministrica potvrdila na mom odboru za poljoprivredu, da će Ministarstvo poljoprivrede sufinancirati tu fiskalizaciju za naše poljoprivrednike, tako da onda ipak teret neće past na njihova leđa. Želim reći da mi ovdje ne želimo favorizirati poljoprivrednike u odnosu na druge i niko ne bježi od plaćanja poreznih obaveza. Dakle, to smo svi svjesni da je potrebno, samo bih voljela kad se donose određene odredbe da to bude iskomunicirano sa
poljoprivrednicima da oni mogu dati relevantne primjedbe ili neke možda bolje prijedloge i da se ne dovodimo ovako u cajtnot u stvari gdje nam zakon stupa na snagu, a ljudi nisu za to spremni jer nisu im u stvari imali prave informacije. Tako da evo, sad smo taj problem uspješno riješili, a to je nekako i poduka možda za neka buduća vremena da ta komunikacija mora biti bolja. Nedavno ste istaknuli problem nejednakih potpora poljoprivrednim gospodarstvima. Možete objasniti o čemu je tu riječ? A riječ je u stvari o nečem što je u okviru zakona, dakle, ali po meni je duboko nepravedno jer mislim da nije normalno da nekih 20-ak poljoprivrednih gospodarstva prima 560% veće potpore od ostatka poljoprivrednih gospodarstava u Hrvatskoj. I isto tako mi je upalo u oči jer sam to vidjela u stvari u analizi koju je Svjetska banka napravila za našu strategiju poljoprivrede koja je sad u fazi izrade. Dakle, nije neki podatak koji smo mi izmislili ili ga je neko tako proizvoljno izračunao. Dakle, 70.000 poljoprivrednih gospodarstava ne prima nikakvu potporu. Znači, moramo vidjeti u čemu je tu stvar, da li oni nisu predali zahtjeve ili postoje neka druga ograničenja ili neki drugi problemi. Na razini Europske unije donosi se nova zajednička poljoprivredna politika i u okviru te reforme predlaže se ograničenje potpora po poljoprivrednom gospodarstvu na 100.000 eura. Sad je razgovor između parlamenta i vijeća. Hoće li to biti obaveza koja će se propisati na razini Europske unije ili će se ipak omogućiti državama članicama da one same utvrde te limite sukladno prilikama koje vladaju na terenu, jer vam je jasno da je naša struktura obiteljskih gospodarstava drugačija nego onih u Poljskoj ili u Njemačkoj ili u Francuskoj. Tako da ja jesam za uvođenje limita jer mislim da je nenormalno da neki mogu povući milijarde, a neko drugi ne može povući ništa. Znači, moramo doći do nekog modela pravednosti i uravnoteženosti, ali mislim da je dobro da o tom odluči svaka država članica sukladno strukturi poljoprivrede koju ima na terenu. Svjesni smo tih različitosti i njih treba uvažavati. Tako da se evo, nadam da sa novom reformom dolaze i nova pravila koja će biti pravednija i učinkovitija i bolja za poljoprivrednike. Zastupnica Petir, hvala vam. Hvala vama.